A da je samo problem raka, nije samo problem raka, imate vi imenovanja koja stoje po 4,5 godina i više i ja mislim da trebamo jednostavno sjesti i na vijeću ministara svak validno izići. Ono što je za mene zabrinjavajuće je to što se već dva puta odgađa izjašnjenje o odlukama o raspisivanju natječaja za određene funkcije čiji je mandat istekao.